montirat ću nogaru na Aeroxa. Ovdje ovo nisam zbrusio jer sam zaboravio prije nego što sam odnio na piskarenje i na farbanje. Međutim, ajde da ne bi sad pravio sebi više posla, ostaće ovako kako jest. Znači, u pitanju je Moto Force nogara. Pošto ovdje je malo veća rupa ostala, prije nije moglo da se odvrne, pa je to napravljeno, izbijeno zapravo, da bi moglo da ispadne. Ovdje ću da stavim imbus i odozdu maticu i nadam se da će moći to sve da drži. Morat ću pak malo duži šaraf uzeti. Eto ga, nogara je postavljena, funkcioniše. Sad idem da postavljam hladnjake, to jest prvo moram nosače da napravim za njih, pa tek onda postavljanje. Ovdje ću morati da izbušim rupe da mogu napraviti nosače za hladnjak. Evo ga, tuneri, hladnjaci su spremni, povareni. Sad ima malo da ih obradim. Evo vidite kako je odradio, ko da je fabrički ovako bilo. Sad treba malo, ovdje ću malo da zbrusim boju. Ovaj ću samo da malo očistim sa vodom i ovom sa četkicom i idem da ih ofarbam. Evo ga, hladnjak sam, ovaj sam očistio detaljno, ispravio par ovih što je bilo iskrivljeno. Sad ću da sa ovom kao četka da skinem ove malo, da skinem crnu boju koliko toliko, pa da mogu da ofarbam u crnu boju ponovo sve oba hladnjaka, pa da ih postavljam na motor. Evo ovako, trebam da napravim nosače za ovaj hladnjak. Ići će na ove sprem ovih rupa ovdje. Nosače ću uzeti sa ovog ovdje starog Aeroxovog hladnjaka. Ovdje sam već odsjekao ove što sam vario na ovaj ovdje. Ovo ću skinuti, dakle ovdje staviti, pa vidjet ću da li ću i ovo odnijeti majstor da mi povari. Sad imam dva nosača. Sad je potrebno da namjestim hladnjak dole gdje će da bude. Evo ga, tuneri, hladnjaci su se, to jeste boja na hladnjacima se osušila. Ovdje sam popravio ono što mi se malo slila boja, pa sam naknadno još jednom prešao sprejem. Nabavio sam ove nosače. E sad, kako sam ja to zamislio, nisam ih u kadar stavio. One trebaju da idu oko rama i ovo ovdje ću da savijem, da napravim da ovdje leži. Znači, na ove rupe da dođe. Sad ću prvo to da odradim, pa ću onda da montiram crijeva i ostalo. Ajmo to odraditi. Evo ga, tuneri, napravio sam nosač. Htio sam ga u crno da ofarbam, međutim, ne potrebi da se zafrkavam s tim. Sad idem da postavljam na motor ovaj prvi hladnjak. U ne znam kojem dijelu, prije sam rekao da ima, da će imati dva hladnjaka, u stvari će on imati tri hladnjaka. Došlo je do male promjene. Ovako, prvo ću da stavim ove žabice, pa onda prelazim na tu. U suštini ovo i nije neki posao. Eto ga, prvi je hladnjak montiran. Lijepo će stati i u ralicu. I sve, sad prelazim na ovaj drugi. Što se tiče ovog ovdje, stavio sam imbuse. Stavljam ih kroz nosače. Jedan i drugi. I ovdje idu sad ove gume. Sad ovdje zavrćemo na ram maticu. Tako je ta situacija i sa drugim.
Isto također s ove druge strane stavljam gumene podloške. Vidite kako izgleda. Sad on će da dođe iza plastike malo, nije baš 100% otvoren, ali nema veze, bitno je da ima uopšte i to strujanje zraka. Dodatno može to da ohladi. Evo, s prednje strane. Evo vidite kako ovdje izgleda. Malo sa strane da snimim. Eto ga, sve će to da izgleda top, ko boba. Sad idem da postavim cijevi koje su ostale. Crijeva su montirana. Da vam snimim s ove strane donji dio kako je odrađen. Evo vidite, prema ovamo. To je znači završeno. Pošto je ovdje ovaj hladnjak, evo vidite, pomjera se. Napravio sam ovakva dva dodatna nosača koji će da idu u ovom ovdje, ovako će da drže, znači šarafaju se ovdje u ove rupe. Sad ću njih prvo da postavim, pa onda prelazim na kočnice da ih izračim, pa prelazim na ostalu. Evo vidite, tu je u ramu urađeno. Na rupe je zavrnuto i idu dole na ove nosače donji. I također ima i gore je odrađeno, tako da sad je faktički fiksan, malo hoda, ali to je sve normalno. Došli smo do dijela kad sražim kočice na Roxu. Uzeo sam motulovo ulje DOT 3-4. Zašto? Zato hoću da mi je sve u fullu. I kvalitetno je sve što je odmotila, kvalitetno je. Prvo ću da izračim zadnju kočicu i prvenstveno treba da zaštitite okolo ovdje gdje god ima boje i to gdje vam kani ulje. Tu ćete ponovo morati da farbate. Ovo bolje je da odradim jer nisam plastike stavio. Ovako ću malo da zaštitim. Koliko toliko, valjda mi neće otići ovdje po ovom području. Ovako ja sam se odlučio na ovu malo bezbjedniju varijantu, stavio sam u špricu ulje. Tako da mi je vrlo jednostavno da doziram i smanjim mogućnost da ovdje mi vode po boji pa da napravim štetu.